Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i ovoga ponedjeljka iz studija Vinkovačke televizije. Ja sam Damir Begović, vaš domaćin i u ovom izdanju Niskog starta. Na početku emisije evo kratkog pregleda njezina sadržaja. Iza nas je bogat sportski vikend, bogata je stoga i naša već tradicionalna rubrika Sportski koktel. Večeras donosimo vijesti iz rukometa, nogometa, powerliftinga, juda i taekwondoa. Županjski graničar sjajno, gotovo savršeno je otvorio sezonu u Međužupanijskoj nogometnoj ligi Slavonije i Baranje. Od moguća 24 boda županjci su osvojili čak 22, pa ponosno i s visoka gledaju na konkurenciju. O ključu uspjeha s trenerom Hrvojem Bušićem i kapetanom Dejanom Draganovićem, gostima Niskog starta. Humane zvijezde Hrvatske u Vukovaru upriličile svoju već 104. aktivnost od njihova osnutka 2003. godine i protiv veterana splitskog Hajduka, a u okviru proslave dana Udruge hrvatskih branitelja Sajmište odigrale utakmicu za djecu Vukovara. Za početak ćemo malo preletjeti prošli vikend, u njemu se štošta izdogađalo. Nije baš bio uspješan za rukometaše Spačve, ali jest za vinkovačke džudaše, tekvondiste. Donosimo i pregled rezultata 8. kola 3. nogometne lige Istok i Međužupanijske nogometne lige Slavonije i Baranje, ali i 9. kola 1. županijske nogometne lige Vukovarsko-srijemske. U 3. kolu rukometne premijer lige Vinkovačka Spačva gostovala je u Poreču gdje je od istoimenog domaćina izgubila rezultatom 28-26. Spačva je u podređenom položaju bila gotovo cijelu utakmicu, tek je u njezinu uvodu imala dva izjednačenja te jedno minimalno vodstvo 5-4 u 6. minuti. Sve nakon toga bilo je u znaku Porečana koji su najveću prednost od 4 pogotka dosegnuli u 3 navrata. Najefikasniji igrač utakmice bio je Petar Medić koji je u pobjedu domaćih ugradio 8 pogodaka, dok je kod Spačve najbolji strijelac bio Ivan Jurić sa 6 postignutih pogodaka. Nakon 3 odigrana kola Spačva ima pobjedu i 2 poraza, a u 4. prvenstvenom kolu sljedeće subote na parketu dvorane osnovne škole Bartola Kašića dočekuje momčad Gorice. Nogometaši Širokog Brijega pobjednici su 6. memorijalnog turnira Blago Zadro održanog ovoga vikenda na stadionu Hrvatskog nogometnog kluba Borovo u Vukovaru. Prvoga dana natjecanja u polufinalnim ogledima Osijek je pobjedio momčad Vukovara 1991 rezultatom 8-0, dok je Široki Brijeg tek nakon uspješnijeg izvođenja dodatnih 11 teraca bio bolji od Cibalije. Nakon 90 osnovnih minuta igre bilo je 1-1, a pogodak za nebesko plave zabio je Tiago. Brježani su u finalnom ogledu porazili momčad Osijeka rezultatom 1-0, pobjedonosni pogodak postigao je Ivan Baraban. Na taj način Široki Brijeg obranio naslov prošlogodišnjeg pobjednika. U utakmici za 3. mjesto Cibalija je bila bolja od 3. ligaša Vukovara rezultatom 4-1. Za nebesko plave zabili su Jerbić, Karačić, Muženjak i Dabro, dok je utješni pogodak za Vukovarce postigao Plum. Najboljim igračem turnira proglašen je Ivan Baraban, član pobjedničke momčadi. Epitet najboljeg vratara pripao je njegovom suigraču Luki Bilobrku, dok je najbolji strijelac bio Josip Špoljarić iz Osijeka. U 8. kolu 3. Hrvatske nogometne lige Istok, nogometaši Ivankovačkog Bedema na svom su terenu porazili momčad Marsonije iz Slavonskog Broda s minimalnih 1-0. Pogodak vrijedan 3 boda postigao je Mario Lučić iz kaznenog udarca u 75. minuti. Još prošle srijede svoju obvezu iz 8. kola odradili su nogometaši Vukovara 1991, odigravši u Bijelom Brdu protiv domaćeg BSK bez pogodaka 0-0. Inače, aktualna dionica bit će kompletirana sljedeće srijede, kada se u Pleternici sastaju Slavija i druga momčad Osijeka. A u ostalim utakmicama, Belišće, Mladost, Ždralovi 1-1, Višnjevac, Đakovo, Kroacija 0-0, Varaždin, Slavonija 1-0, Bjelovar, Međimurje 3-2 i Koprivnica, Oriolik 0-1. Na ljestvici vodi Varaždin s gotovo maksimalna 22 boda. Prvi pratitelji Slavonija i Međimurje za liderom zaostaju 6 bodova. Slijede vrlo dobri predstavnici Vukovarsko-srijemske županije. Vukovarci su 4. Ivankovčani 5. s po 13 bodova, koliko ima i 6. plasirana Mladost iz Ždralova. Na začelju je Višnjevac s 3 boda, Slavija je pretposljednja sa 6 i utakmicom manje.
Osmo kolo odigrali su i članovi Međužupanijske nogometne lige Slavonije i Baranje. Nogometaši Antinske mladosti opet su poraženi i to na domaćem terenu od Darde. Gosti su bili bolji 2-1. U ostalim utakmicama Hajduk Jadran 3-0, Slavonac Našk 3-3, Šokadija Zrinski 1-0, Čepin Željezničar 7-0, Graničar Brodski Varoš Bobota Agrar 3-2, Sloga Vihor 2-1 i Vutek Sloga Graničar Županja 1-2. Novom pobjedom Županjci su zadržali poziciju na vrhu, imaju 22 boda, 3 više od drugoplasiranog Čepina, a 4 više od trećeplasiranog Vihora. Bobota Agrar i Vutek Sloga dijele 8. mjesto s po 10 bodova, Šokadija je doskočila na 11. s 9 bodova, koliko ima i 13. plasirani Jadran. Antinska mladost na začelju je sa 6 bodova. U prvoj županijskoj nogometnoj ligi Vukovarsko-srijemskoj odigrano je 9. kolo, nije prošlo bez iznenađenja, ali ni bez prve pobjede mladosti iz Privlake, koja je s 1-0 porazila momčad Slavonca iz Gradišta. Evo i ostalih rezultata. Slavonac Komletinci Slavonija 3-2, Borac Otok također 3-2, Zrinski Vidor Matijević 3-0, Nosterija Dilj 2-2, Tomislav Sladorana 1-2, Hašk Sokol Fruškogorac 2-3 i Vrbanja Mladost Vođinci 1-3. Dilj je sada na vrhu s bodom više od Otoka, Fruškogorac se probio na 3. mjesto, Zrinski na 4., dok je Tomislav pao na 5. Privlačani su i dalje na začelju, ali više nisu na nuli. Imaju 3 boda, koliko i Hašk Sokol. Požega je bila domaćin međunarodnog natjecanja u džudu na kojem je sudjelovalo gotovo 400 džudašica i džudaša iz 45 klubova, među njima i članovi džudo kluba Vinkovci. Vinkovčani su u ekipnom poretku zauzeli vrlo dobro 5. mjesto, a najbolje pojedinačne učinke u svojim sudobnim uzrastima i težinskim kategorijama ostvarili Noa Reljanović, Erik Zirdum, Steve Tomić i Gabriela Dolanski. Svi oni osvojili su zlatna odličja. Pred članovima džudo kluba Vinkovci sljedećeg vikenda novi je izazov. Mlađe kadetsko i mlađe seniorsko prvenstvo Hrvatske, kojemu će domaćin biti Zagreb. Upravo u glavnom gradu održan je 11. međunarodni Kondor Open, natjecanje u tekvondou na kojem su među 600 sudionika iz 63 kluba nastupili i članovi Vinkovačkog Sajnamija. Njih 12 osvojilo je 7 odličja. Srebrni su bili Ivona i Doris Lukić te Dominik Greifenstein, a brončani Martina Begonja, Nikolina Agelić, Ana Lukić i Mia Fernbach. U Gospiću je održan Lika Rux Power, tradicionalno natjecanje u powerliftingu koje je okupilo 9 hrvatskih klubova. Najbolji je u ekipnom poretku bio Bljesak iz Trogira, za koji nastupaju i 3 Vinkovčanina. Najuspješniji među njima ovom zgodom bio je Goran Tadić, relativno i apsolutno najbolji natjecatelj gospićkog događaja, koji je u disciplini deadlift postavio novi apsolutni hrvatski rekord 290 kg. Dva nova rekorda postavio je i Dino Hunjet u konkurenciji juniora, kategorija do 120 kg, čučanj 245 kg, deadlift 285 kg, a zapažen nastup imao je i Tomislav Pope, junior do 90 kg, koji je u apsolutnom poretku juniora osvojio 3. mjesto. Čestitke svima! Evo, vidjeli smo u sportskom koktelu apsolutnu dominaciju županijskog graničara u Međužupanijskoj nogometnoj ligi Slavonije i Baranje. 8 utakmica, 7 pobjeda i remi. Sada ćemo najprije čestitati našim večerašnjim gostima. To su Hrvoje Bušić, trener Županjaca, i Dejan Draganović, klubski kapetan. Dobro večer obojici, dobrodošli u Niski start. I kao što rekoh, čestitke na ovom sjajnom ulazu u sezonu. Dobro večer vama. Hvala na čestitkama. Hvala na čestitkama. Treneru, kako je to rapsodija tamo pokraj Save? Što se događa? Pa, događa se to da su momci prihvatili moj način rada. Moj način rada nije lagan. Jako puno smo radili u pripremnom periodu, oni su to sve apsolutno prihvatili. Disciplina je podignuta na puno višu razinu. Svaka utakmica, ajmo reći, svaki trening, svaka lopta je glava na kopačku. Jedan igrač ako ne ide na 100% od naših 22-23 momka zajedno sa juniorima koji su priključeni seniorom, mi ulazimo u probleme. I oni su tog svjesni i iz tog razloga smo se tako dogovorili na početku sezone i evo do sada... Ne prihvaćate ništa ispod maksimuma, drugim riječima? Ne, mi jednostavno ovu polusezonu, odnosno ovu cijelu sezonu idemo tako pa dokle ide.
Kapetane, niz vaših uspješnica nije stao u Vukovaru, tamo vas je dočekao ozbiljan protivnik, Vutek Sloga izgleda jako dobro, međutim dobili ste 2-1, samo kratak rezime te utakmice, gdje je bio ključ? Pa jeste, znači uvijek vruće gostovanje, Vutek su uvijek kao domaćin, uvijek je s kim god da igrao veliki favorit. Međutim, mi igramo našu igru što trener zahtjeva od nas, kako smo se dogovorili. Unatoč tome što smo bili u rezultatskom minusu, mi smo uspjeli do kraja utakmice preokrenuti rezultat i otići naravno sa velikom pobjedom. Volimo reći kad budu ti preokreti da je to pitanje i kvalitete i karaktera. Očito imate jedno i drugo ako ste sposobni u Vukovarskoj rupi na njihovom igralištu napraviti takav jedan salto. Pa jasno, da, ovo nam je već treća utakmica od početka ove sezone gdje mi i ulazimo u rezultatski minus i dolazimo do preokreta, pa čak završamo sa 2-3 razlike u našu korist. Treneru, Vutek Sloga je bio ozbiljan suparnik, nisu neozbiljni bili ni ovi prije u ovih 7 prethodnih kola, dosta toga ste prošli, pravo malo minsko polje od rasporeda ako možemo biti slikoviti. Pa je, 4 utakmice sa gostovanja, 12 bodova, niko sretniji od nas, međutim oni sigurno da nisu mogli doći slučajno. Kod kuće smo imali, ajmo reći, jedan kiks, mada je to bio derbi protiv Čepina, utakmica koju smo do 85. minute imali u pozitivnom 1-0 smo vodili, međutim na kraju otišli 1-1, možda čak i najrealniji rezultat s obzirom na razvoj situacije u tom. Ali uvijek je teško primiti gol u zoni Čezarini. Naravno, to nam je teško palo, međutim ono što je bitno kod ovih momaka to je taj karakter. Znači to je, poslije te utakmice možda prijašnjih godina bi graničar i pao, međutim oni su se stvarno digli i nastavili taj pobjednički niz. Ono što još dodatno krasi ovu momčad je homogenizacija momčadi. To je takav karakter, takav skup momaka koji se jednostavno našao. Pronašli smo momke iz drugih sredina koji će taman pasat po pitanju i kvalitete i karaktera i pozitivne atmosfere i u krajnjem slučaju to donosi dobar rezultat. Još je malo toj selekciji prošlog ljeta, kapetane. Vidjeli smo da ste 4 utakmice dobili vani, redom Pakrac, Babina Greda, Brodski Varoš i Vukovar. Gdje je bilo najnezgodnije? Pa jeste, mislim svako je gostovanje sam po sebi teško. Međutim, ove godine imamo, kao što je trener rekao, to neko zajedništvo, nešto što nas spaja, izvršavamo sve trenerove zamisli. I evo, to najzgodnije, vrlo jednostavno izgleda sve iz vaše priče. Pa, mi pobjeđujemo, dobri smo, pa dobro, da, imamo tu neku svoju igru, znači koju dalje igramo, unatoč tome jer mi gubili, vodili, nekako smo smireni i izvršavamo sve te naredbe. A što se tiče gostovanja, to je nešto što je godine specifično, jer do sad nas, znači uvijek smo, uglavnom smo bili domaćinska ekipa, jako teško smo donosili bod, a kamoli bodove s gostovanja. Međutim, evo, kao što vidite ove godine, sve se to nešto promijenilo u pozitivnom smjeru. Čepin, čuli smo, to je utakmica koju ste prosuli jedina 2 boda ove sezone. Čepin, prošle sezone praktički mrtva utrka s Bedemom utrci za naslov. Ove godine je vrlo konkurentan, čak kažu neki koji bolje poznaju prilike, te Čepin ove sezone jača ekipa, bolja ekipa nego li je bio prošle sezone. Pa jeste, to ste dobro rekli. Čepin znači prošle godine do samog kraja borba za naslov. Nadamo se da će tako biti i ove godine, ali s nama, znači mrtva utrka. Jeste, kvalitetni su stvarno, imaju jako dobre igrače na svim pozicijama i moćni su, znači dosta su jaki. Međutim, mi ćemo dalje se truditi da budemo u vrhu tablice, da im budemo glavna konkurencija, znači za osvajanje prvenstva. Evo, tu je trener u blizu i Vihor iz Jelisavca. Prošle sezone isto nekako nedorečen, poput na koncu konca i graničara, ali vidimo sad su treći, prate vas, pušu za vratom, što se kaže. Je, dolaze nam znači poslije Antina, dolazi Vihor iz Jelisavca. Ja da budem iskren, prevelike informacije o njima nemam, znam samo da po rezultatski da su gore. Nisu 18 slučajni. Bodova, to je informacija koja je nedojbena. Tako je, to je dovoljan podatak jer nisu prošla ni 2 kola nego što vi kažete 18 bodova, znači imaju određenu kvalitetu. Dobro, imperativa nema, to je bitno reći. Krenuli ste dosta ovako neposloženo, imali ste velike turbulencije prošloga ljeta, mnogo igrača došlo, mnogo otišlo. Ali tu se postavljaju pravi temelji, dobrim pripremama i dobrom selekcijom. Pa sad kad vi to kažete, ja
naježim se kako je to izgledalo ljetos i kako je to izgledalo kad sam se vratio s obitelji s mora, šta nas je dočekalo. Međutim, ušli smo u svačionicu i bili smo svjesni da ćemo mi digniti graničar i dovućemo par igrača, ko što smo i pronašli par igrača. Je, bilo je turbulentno. Igrači koji su ostali u svačionici su bili svjesni da samo pravim radom i pravim pristupom može se nešto napraviti. Oni su od prvog dana to počeli i sprovoditi. 11 igrača nas je napustilo, od toga, ajmo reći, 7 igrača koji su standardni, neki iz nejasnih razloga, ali to je njihova odluka. Doveli smo 7 igrača. Možda nisu vjerovali u projekt? Moguće. Sve, mislim, moguće. Sve dopuštate. Tako je. Mm-hmm. Moguće. Doveli smo 7 igrača. Još smo dodatno doveli svoja dva momka koja su ovdje u školi nogometa bili, Cibalije, mali Bruno Lešić, mali Marko Filipović. I onda smo krenuli u rad. Mm-hmm. Onda smo krenuli u čistu bauštelu. Dobro, evo vidimo ovdje zapisano je Cerovski, Kvesić, Prkić, dva Zirduma, Maover. To su igrači koji imaju određenu specifičnu težinu. Najbolje rečeno. Znači, Kvesić koji daje jedan štih, jednu ozbiljnost, jedno iskustvo, koji u svakom dijelu terena i svakoj situaciji zna kako s loptom i kako bez lopte. Cerovski, Maurer, svi su to igrači koji su prošli neki staž u Cibalinoj školi nogometa ili su bili negdje vani, okusili su dobrog nogometa i dobro su se ovdje snašli. Prkić, Miroslav, koji je, ajmo reći, na takav način stalno negdje luto, međutim ovdje se pronašao fantastično. I probudu, koliko je zabio do sada? Zabio je 8 golova, 6 u prvenstvu i 2 u kupu. Usporedo radi prošle sezone ili polusezone u Cerni, 13 utakmica bez pogotka. Znači, uspjeli ste ga malo probuditi iz letargije? Pa ima on to, baš tako. On ima to u sebi, trebalo je samo to probuditi u njemu i međutim on je prihvatio naš način rada i stvarno ide jako dobro i samo tako mora nastaviti. Kapetane, bilo je vrijedno i probuditi vjeru u ekipu. Imali ste dvije vrlo turbulentne sezone u kojoj graničar nije bio na razini koja se očekuje od kluba takve tradicije. Pa mislimo na ove dvije sezone koje su prethodile nakon reorganizacije kada ste se iz treće lige spustili i ovu međužupanijsku. Pa da, kao što vam je trener rekao, znači ljetos prije početka prvenstva smo sjeli na sastanak, dogovarali smo nešto, pokušali smo, imali smo u planu da napravimo nešto dobro. Međutim, kako se sada sve odvija, to dobro je već krenilo. Znači, mi smo imali u nekom narednom periodu da dođemo do toga. Međutim, evo, hvala Bogu, to se vrlo rano ostvarilo i idemo sad nekim svojim putem, svojim ciljem. I sad jedna stvar veže drugu, apetiti možda malo rastu. Ako prvo mjesto i nije bilo imperativ, sada bi moglo postati barem želja, ako ništa drugo. Jeste, da. Mislim, mi žudimo za tim. Dugo graničar nije imao ovakve rezultate, dugo nije bio na vrhu. Kao što ste rekli, zadnje dvije sezone mrtva borba do zadnjeg kola za ostanak u ovom rangu, ali evo ove godine sve ide svojim putem i naravno, zašto ne? Ako možemo biti prvi, idemo. Kvalitetu očito imate, a sad imate i sjajnu atmosferu jer ona se nekako vezuje za ovakve rezultate. To jedno bez drugog ne ide, zasigurno. Pa istaknuo bih samo da ovu ekipu krasi jedno zajedništvo, homogeniranost, znači svi smo tu prisutni u svemu, družimo se, puno smo zajedno, znači čista kemija u svačionici. Dosta kemije i naglašen je radni elan. Bez toga isto ne ide. Ono što je možda presudno u ovoj ligi, u ovom rangu, je ta fizička spremnost. Tu se može dobiti značajna kvaliteta i odmak u odnosu na suparnike. S tim nemate problema. Momčad je voljna, radna i redovita. Sve tako, plus što pripreme koje su stvarno bilo jako teško, mi nastavljamo sa prilično ozbiljnim radom. Tu nam pomože i kondicijski trener Matija Lučić i trener vratara Momir Sušac. Fizički ja bih rekao da smo mi među najspremnijim momčadima u ligi. Situacija u Vuteksu, Prkić igra do 89. minute, bori se, ulazi u duele. Kad ulazite u duele, onda gubite na snazi. U 89. minuti dobija prazan prostor, ispred sebe loptu, zabija gol. To je znak dobre fizičke spreme.
i davanje te lopte i sve ostalo što je prethodilo tom. Znači, sigurno da je fizička sprema na visokoj razini. Dosta sam napredovao, ja bih rekao sam u ove tri godine u Cibali. Dobrih situacija je do mene došlo i ajmo reći da fizička sprema je ta koja nas krasi. Evo, čuli smo, nekad dobijete utakmicu u zadnjoj minuti, nekad izgubite dva boda u 75. Sve je to nogomet, bitno je ne posustati i ići dalje. Jasno, da. Bitno je da radimo, da izvršavamo trenerove zamisli i da pobjeđujemo. Uspjeli ste Granića vratiti gore, u vrh ljestvice. Jeste li uspjeli vratiti publiku? Imate li podršku? Da. Istaknuo bih da na domaćim utakmicama uvijek imamo svoje vjerne navijače, Olimpijce. Imamo, znači, stariji gledatelji koji su već duže uz taj klub, oni su nam uvijek na utakmicama vjerni. Ali evo kako je krenilo, imamo i na gostujućim terenima, počeli su nas pratiti. Znači, važno je bitno spomenuti da se nogometna Županja budi, to je jako važno. Pa Graničar je uvijek bio sinergija, obitelj cijela grada, navijača, igrača, uprave. Meni je drago da smo mi to uspjeli vratiti. Samo ne smijemo stati na tome, moramo nastaviti raditi i vidjeti kakvi su ciljevi za dalje, jer ako nam se otvori, a već sad se dobro otvorilo, zašto ne? Zašto ne otići visoko gore? Jer nije čak ni problem kad izgubiš utakmicu. Bitno je kako si ušao u nju i to navijači prepoznaju, zato i dolaze i na gostujući teren, tako da je vrlo dobra situacija trenutno. Što kaže predsjednik, ujedno i gradonačelnik, ili njega malo povuklo sve ovo u neku euforiju? Pa ja bih rekao da je prilično zadovoljan, uh-huh. Prilično je po pitanju, dolazi sad na Graničar prilično vesel i odlazi još veseliji. Uh-huh. Dobro, imamo još, rekli ste, dva uzastopna domaćinstva sada. Prvo Antinska Mladost, tako onda nam dolazi taj vihor, nezgodni. Tako je, u srijedu između ta dva kola imamo finale kupa u Strošincima protiv Slavonije i Soljana, gdje naše je da osvojimo kup središta Županja i da se borimo za kup, za županijski kup. A Antin i Vihor, to su standardne stvari koje idu u prvenstvo i jednostavno isti su bodovi i protiv Antina i protiv Čepina i Vihora. Da, po tri u svakoj utakmici. Graničar prvi, Antinska Mladost posljednja, na izgled, tu je sve jasno, ili? Pa, mislim, nogomet, tu je sve otvoreno. Jeste, mi smo prvi, oni su zadnji, ali ne bi tu trebalo biti opuštanja nekog. Sad da gledamo po tablici ko se gdje nalazi, u svaku utakmicu se treba ući 100% i maksimalno usredotočen na tu utakmicu, pa naravno, bolje nek pobjedi. Uglavnom, novi test za karakter Graničara i njegovih igrača. E baš to, ja uvijek njima kažem da je svaka utakmica novi test. Znači, novo testiranje, pitanje glave, da vidimo di su glave u tom trenutku, jer ovo sve preko tjedna mi ćemo pripremiti. Vjerojatno negdje ćemo nešto i promašiti, uopće nije sporno, greške su tu da se samo ispravljaju ili da se smanje. Ali pitanje glave, ulaska, Antin je zadnji, međutim, svaku ekipu se treba cijeniti i treba zadržati svoj kontinuitet igara. A ja cijenim što ste vi našli vrijeme za Niski start i gledatelj Vinkovačka televizije. Mnogo sreće želim vama i vašim suigračima i vašim igračima u nastavku sezone i hvala što ste bili, još jednom kažemo, u našem studiju. Hvala vam. Hvala. A u nastavku Niskog starta idemo u Vukovar. Tamo su na igralištu trećeligaša Vukovara 1991 vrlo zanimljiv humanitarni ogled odigrale Humane zvijezde Hrvatske i veterani Hajduka. Humane zvijezde Hrvatske i veterani splitskog Hajduka odigrali su humanitarnu utakmicu u okviru proslave Dana branitelja Sajmišta, a sve u korist polaznika dječjeg vrtića Vukovar 1 te učenika triju vukovarskih osnovnih škola. Inače, Humane zvijezde Hrvatske neprofitna je organizacija koja već gotovo desetljeće i pol krstari Hrvatskom i humanitarno djeluje. Ovom zgodom, dakle, Humane zvijezde aterirale su uz desnu Dunavsku obalu. A ništa, lijepo je doći u Vukovar, evo je naša 104. humanitarna utakmica i moram uvijek pomoći posebice gradu Vukovaru, našoj djeci. Danas smo napravili jednu malu gestu prema djeci grada Vukovara i nadamo se da ovo nije posljednje, idemo dalje.
A to dalje je Sinj, gdje će sredinom studenog Humane zvijezde Hrvatske uveličati proslavu 100. rođendana nogometnog kluba Junak. Tom prigodom darivat će polaznike škole nogometa kluba Slavljenika od srca, kao što to uvijek čine. Tako je, ovo je sve od srca i ova ekipa sa 24 čovjeka, jedno ih tamo još ima u civilu, stručni stožer Osijeka s Alenom Petrovićem, Zekićem, čekaju, skinu, ali nema dresova više. Dresove Humanih zvijezda za ovu prigodu odjenuli su poznati pjevači, poneki novinar, najbrojniji su dakako bili bivši nogometaši. Bilo je tu doista pregršt poznatih prezimena, bivših reprezentativaca, planetarno popularnih koji su se s voljom i na vrijeme odazvali ovoj humanitarnoj utakmici. Pa je, evo, za pomoć uvijek kad se možemo odazovemo i to posebno prema Vukovaru gdje imamo, ja mislim da svi trebamo imati neki posebni osjećaj i uvijek je nam posebno drago. Iako danas nema puno ljudi, ali mi smo sretni što smo danas tu. A kakav je osobni motiv crpite iz ovoga? Što za vas znači nastup ovdje? Pa gledajte, morate se sjetiti onoga šta je bilo i dati ljudima pomoć. Teško je kad se čovjek sam u sebi zatvori, nije ovoga dobro, znači uvijek. Posebno kad je u Vukovaru i udrugama koji su tu riječ, uvijek pružiti ruku i družiti se s ovim ljudima. Prigoda je ovo bila i za susret starih sportskih prijatelja koji se ne viđaju baš svakodnevno. To je prilika da se svi na jednom mjestu okupimo, prisjetimo nekih starih lijepih trenutaka, posebno Francuske 98, koje nam eto tako ostalo u najljepšem sjećanju. Osim Darija Šimića iz te brončane generacije, u Vukovaru su se uprizorili Dražen Ladić i Goran Vlaović. Osjećaj su pozitivni, naravno. Pozitivni iz razloga što evo, ovim našim igranjem i nekom vrstom humanitarnog rada, nadam se da pomažemo potrebitima, evo u ovom slučaju ovoj vukovarskoj dječici. I naravno da je ono jedan čast s jedne strane i ponos druge doći u Vukovar i uvijek vidjeti malo ovaj kraj, taj naš najnapačeniji kraj u svakom slučaju. Kažem, još posebno ako se može doprinijeti nečemu, onda je zadovoljstvo veće. S neskrivenim zadovoljstvom u Vukovar su stigli i veterani Hajduka u čijim su redovima zaigrali Mario Carević, Mario Meštrović, Darko Jozinović, Igor Musa, Damir Vujica i još neki poznati bivši igrači splitskoga kluba koje je s klupe vodio glasoviti Ivan Iko Buljan. Pa došli smo na godišnjicu ili proslave i inače koristim priliku ja osobno i privatno iskoristiti svaki put doći u Vukovar. Da ne spominjemo povijest, tragičnu, tužnu i sve skupa i zaista mislim da bi svakome trebala biti ponos i čast posjetiti Vukovar. Veterani Hajduka danas ovdje vidimo u jednom respektabilnom izdanju. Pa dobro, znate šta, mnogi su u radnim odnosima, imaju zaduženja, ne mogu doći, inače koriste priliku, zapravo svi se odazovu kad mogu, ali nažalost neki su danas izostali, međutim uspjeli smo skupiti solidnu ekipu. Koliko često imate ovakve slične utakmice? Pa to je različito, obično jasno u zimu puno manje, uglavnom u ljeto, u jeseni i proljetni dio, s obzirom da u ljeto mnogi nisu kući, tako u jeseni i proljetni dio su najpogodniji za ovakve prilike. Možemo biti zadovoljni što smo tu, što smo se skupili, doduše ne baš u nekom reprezentativnom izdanju, ali svi mladići koji su dobili poziciju se rado odazvali, još ih dosta fali. Međutim, uvijek je lijepo doći ovdje u ovom ili onom obliku, pogotovo meni koji sam tu proveo jedan dio svoje igračke karijere u blizini u Osijeku. Često sam bio gost ovoga grada, imao sam tu i prijatelja, tako da uvijek rado se odazivamo pozivu. Ipak možemo primijetiti da su tu neka vrlo ugledna zvučna imena s vama. Pa je, i sa jedne i sa druge strane. To je obično tako kad su ovakvi momenti, kad su ovakvi događaji, uvijek se svako rado odazove i svakome je čast doći ovdje uveličati proslavu. Pomogli smo vukovarskoj djeci, to najvažnije. Tako je, djeca su uvijek u prvom planu i uvijek kad god bude potrebno, kad god budemo mogli, kad nas budu trebali, uvijek ćemo se rado odazvati. A ovom prigodom poziv sudionicima uputila je Udruga hrvatskih branitelja Sajmišta, organizator događaja humanitarnog predznaka koji je opravdao svrhu i očekivanja. Inače, usput rečeno i manje važno, Humane zvijezde Hrvatske u srazu s veteranima Hajduka bile su uspješnije 5-2. Mi smo organizirali Humane zvijezde i veterane Hajduka i mislim da je to prošlo jako fino, jer Humane zvijezde su i Hajduk poklonili osnovnim školama i vrtiću poklone.
nadam se da su najviše obradovali djecu. Sve je prošlo super, rezultat nije bio važan. Rezultat, ja znam da se nije ni gledao koliki je rezultat, bitno je da bilo jedno druženje, jedna fair igra i svoju humanost da su pokazali, kao što je bilo 1991. i 2. godine humanosti, mi smo sad kao naša udruga dokazali da humanost još postoji. I tako malo po malo stigli smo do kraja još jednog niskog starta. Hvala što ste bili s nama. Budite i sljedećeg ponedjeljka u isto vrijeme u 20.00 uz podsjetnik da smo zajedno i sutra u utorak u emisiji Županijski nogomet također u 20 sati. Srdačan pozdrav!